Prema podacima Global Forest Watcha, svakih 6 sekundi izgubimo prašumu površine jednog nogometnog igrališta ili oko 7410 metara četvornih. Unatoč uspjesima u očuvanju šuma, podaci Organizacije za hranu i poljoprivredu u izvješću o stanju svjetskih šuma u ovoj godini ističu jednu činjenicu. Borba za suzbijanje gubitaka šuma još uvijek nije gotova. Krčenje i degradacija šuma negativno utječu na brojne globalne ciljeve Europske unije u različitim poljima politike kao što su zaštita biološke raznolikosti, klimatske promjene, ljudska prava, mir i sigurnost, dobro upravljanje i vladavine zakona. Europska unija najprivlačnije je svjetsko tržište. Pravo je vrijeme da se u trgovinskim odnosima sa svijetom ugrade naši pozitivni zakonski propisi i ciljevi očuvanja okoliša. Moramo poduzeti mjere kako bismo osigurali da dobra uvezene u Europsku uniju budu najmanje proizvod krčenja šuma. Stoga pozdravljam ovu inicijativu i vjerujem da će Europska komisija razmotriti predložene regulatorne mjere koje bismo mogli poduzeti i tako utjecati na smanjenje krčenja šuma. Moj govor traje 90 sekundi. U tom vremenu, kolegice i kolege, iskrčeno je 15 šuma veličine nogometnih igrališta ili 148.200 četvornih metara prašume. To možemo promijeniti svojim djelovanjem i započnimo to sada. Hvala lijepa.